Radio Vinkovci. Za sada smo donijeli nekoliko mjera, a u narednom razdoblju ćemo procjenjivati situaciju i nadopunjavati te iste mjere. U ovome trenutku tu se više radi u jednom dijelu odgodama, poput plaćanja onih obveza koje idu prema gradu, te suspendirali smo sve prisilne naplate kako bi olakšali i poduzetnicima i građanima. Zatim išli smo prema vrtićima gdje smo oslobodili roditelje plaćanja, a mi ćemo kroz naše naknade pomoći vrtićima kako bi se zadržala zaposlenost, te kako bi kada sve stane naravno mogli normalno funkcionirati vrtići iza toga. Ići ćemo također i prema roditeljima koji su imali obvezu plaćanja produženog boravka, također na taj način da pomognemo. U narednom razdoblju nećemo naplaćivati zakupnine za gradske prostore, za reklame, za sve ono što komunalni odjel naš u ovom trenutku naplaćuje prema poduzetnicima, tako da će to biti suspendirano do daljnjega, pa ćemo vidjeti na koji način će se to u budućem vremenu odigrati. Prvo moramo procijeniti i vidjeti vrijeme koliko će sve skupa ovo trajati, ali želja nam je da kroz sve ove odluke pomognemo građanima u onom dijelu da ne moraju sada plaćati neke obveze koje nisu čak ni ispunjene, kako bi zadržali zaposlenost u onim djelatnostima koje su nam važne čim se završi ova pandemija, kako bi mogli normalno nastaviti sa radom, a isto tako da pomognemo i gospodarstvenicima, jer gospodarstvo je stup društva iz kojeg sve proizlazi, iz poreza i doprinosa koje naplaćujemo, sve proizlazi u gradu i moramo sačuvati zaposlenost koliko je god moguće. Znači želja nam je sačuvati svako radno mjesto, ali vjerujemo da će biti zahtjevno se boriti sa gospodarskim problemima iza ovoga. Iz tog razloga smo ovako i požurili sa mjerama, ovim prvim mjerama, kako bi što prije gospodarstvo dobilo priliku da u ovoj situaciji može sačuvati one djelatnike koji se danas nalaze u tvrtkama. Radio Vinkovci.